To ko hoće da se bavi mora imati fin kapital, mora imati finu djecu i ovdje ako jedno na stranu vozi nema od tog ništa. Ali to sam da sam ja mogu kupiti, na primjer ti uzmi da je 10 ovaca, to otprilike nekih 9.000. Šta dalje? Šta? Bez, hvala Allahu, marke kredita, bez ikakvih izleženja smo kupio. Evo ti rezultat, to je sve, kad ste hajili djeca fina, sam nema šanse, iskreno nema šanse. Nego moram priznati, dovede me tvoj rođo, čini mi se na lijepo i zanimljivo mjesto. Pa eto onaj... Selam Alik. Veliku selam. Ja sam Šadi. Menso, drago mi je. Menso. Alikom selam, Fadil sam ja. Fadil, je li isto prezime? Hođić sam ja. On je Hođić, ja sam Ramić. Menso Ramić. Menso, pravo ime je Mensad. A eto ono, skraćen sa Mensom, me svi zovu tako od rođenja. Da, neobično mi je, moram priznati, Mensad. Pa jeste, to mi onaj mati ili babo rahmeti, da ti ne bi slagao, ne znam tačno da li Mensad. Imam uvijek nekad problema, kad nešto vadim, idu na Mensud. Da. Imam onaj rođaka i komšiju tu Mensuda. I bude zabuni. I bude nekad tu zabuni ili pošta donese Mensad, Mensud, ali eto, meni je pravo Mensad. Da, a vidi sad ovo, znači... Ramić, Hođić, kako već prezimena ovdje. Samo dva imaju. Ali na čijem sam ja ovdje piše Begović na ulazu? Pa ovdje onaj, na mom simanju, stvari sve Allahovo. Allah je dao leto na mom simanju. E to što piše poljoprivredno gazdinstvo Begović, što sam ja sa svojim sinom, onaj, mi smo sjeli sad kako, kad smo otvorili firmu, kako da nazovemo. I tako smo malo, hoćemo ovako, onako, rekao, djeco, ja bi to... jer su mog pradedu Bećira, rahmet mu duši, zvali tu prije, hajde da kajemo, 80, 100, 150 godina, ne znam, Begović. Nije Begović, nego Begović. Nije kao pjevač. Nije kao Enes Begović, nego je Begović. Ja kažem, onaj, djeco, ja bi Begović, kako su našeg dedu Bećira, pa nek bude tako. A sad, iskreno da kajem, što je to Begović, ne znam ni ja. Ali evo što bi tvoj rođe dobacio, vjerojatno kao Beg. Smatrali ga kao Begović. Pa eto, neki viću Beg, neki viću ovako, kao god ko kaže, ja se slažem. A uvijek su bili Begovi. Da su mu bili Begovi, da su imali, možda i nisu imali Šadi, ja ne znam. Ima ona narodna, kaže, nije Beg Cicija, kakav je bio pradjed? Pa slušaj, da je onaj, nisam pradjedu zapamtio. Dobro. Pa da nije Cicija, ne bio ni Beg. Jer moraš biti Cicija da bio Beg, ne možeš biti baš. Ali kad je zatunar Vukan, može šta ući ni dat. Kad je otvorena i doće, a i daćeš. I otiće. Ali treba imati sve u granicama. Meni se moj, ako nije problem, samo ova malo na ovu čistinu, da ti sad uvedeš moje gledalce, ja znam gdje sam. Ali ova ljepota, evo ovo sad što kamera gleda i ova priroda što okruži. Malo objasni, ne meni, nego gledao sam gdje sam. Ovo ti je Šadi sad glavni put Sarajevo-Tuzla. Od glavne magistrale je 7,5 km, da ne bi slagao. Tu ti su u selu Vukasović trenutno, a ovo sad gdje trenutno stajimo, ja, ti i moj rođak Fadil, se zove Kustura. Čuj Kustura. Zaseok Kustura. Da malo pojasni, sve su Vukasovići. Sve su Vukasović, ali ovo je zaseo Kustura se zove. I trejs trenutno na mom imanju Kustura, a sve u kompletu Vukasovići, odakle je moj rođak Padil. Mi smo familija po maternoj strani. A moram priznat, prelijepo je ovdje. Ma kako nije prelijepo? Je dobra neka visina ovdje? Pa 900 gore, možeš okrenuti gdje su ove gore, štala je 999 metara. Dobra visina. 999 gore. Znači samo metar. Znači ovdje možda oko 900, eto. Znači samo metar na kilometar. Jest, jest. Dobra visina moram priznat. Kako su onda zime? Pa slušaj, to opet Allah zna. Mahom prije bilo uvijek snjegova, ja kao dijete i momčić, to je bilo metar, metar i pol. Zadnji neki 5-6 godina, 10, 20, 30 senata. Et kući dalje u mene zadnja vuče gore, kad se izlazi uz Kusturu, to će prepoznat kome zadnje, eto, izađeš bez lanaca. Znači ovo zadnji god, vada klima, sve se to poremetlo. Prošle godine i pretpošle mahom vestak, plan nije ga ni bilo. Ozbiljno. Ma malo, 10, 15, 20 dana, dva, više je bilo kopno, eto. Da. Ali malo bilo je tu, sam bio dijete, snjegovi su tu bili po metar. Metar i po, tu nisi mogu izaći. Dovede me tvoj rođak, kaže, idemo mi kod mog rođe i njegovo gazdinstvo. I on, da vidiš, kaže, eto, malo čovjek voli i pričati, i razgovijetan, i druželjubi, ali vrijedan, on je naglasio vrijedan. Pa eto. Gdje mi sad ti, evo, samo pojasni, čujem ja, vidim, primijetio sam štalu, primijetio sam tor. Šta se ovdje drži, šta se ovdje uzgaja? Šta ovdje uspijeva? Uspijeva sve. Neš vjerovat, sve uspijeva. Znači sve. Samo što klima malo kasnije lupam nego ko u Semzovcu. Što će do prije naraz za nekih 20-30 dana sve uspijeva. Možeš da posadiš sve od pšenice, žito, silaže, evo ljudi siju, sve, sve. Plastenici, paradajz, krastavci ima dole. Sve, sve. Ali zašto te rođak nahvalio? Šta kod tebe se drži? Šta ima kod tebe da se vidi? A ja onaj trenutno, mi smo pokrenuli priču prije 2 godine i nešto, Romanovski ovce, to ko zna, koji su Česi, Rusi radili 40 godina na toj genetici, ja i onaj moji sinovi, čerka, smo to pokrenuli da kupimo, imali smo prije toga bikove, nisu bikove, to su bili junci, pa kad sam uzeo na olovku, nije sam sebe pojao, jedva svoje pare izvuk, onda smo kupili čistokrvne romanovske ovce sa pedigreom, sa svim. Kako na njih dođe, se otkla ideja, šta? Ideja bila ovce, tu je najbolja, ovdje je stvar ovca, najisplativija. I onda u mene sin kaže, on je išao dole, sa Samirom Vilićem, on je između Ponjica i Kiseljaka, on je predstavnik, prvi predstavnik Romanovske ovce. I odemo s njim, popričamo, vidimo i to je bilo sve preko savjeti Samira Vilića, znači je to gledalci ko je Samir Vilić, znači između Ponjica i Kiseljaka, koji je najveći uzgojivač i tako da su ove ovce došle tu do njega, onda mi od njega kupli, dovezli, eto. Uzmemo 7, u stvari 8, jedna nasnivana. I od 7 ovaca za 2-2,5 godine, sad tada kajem bruto, sad što sam mi prodali, zaklali, nebitno proda se po 5 na dan, 3 kurbani, ovo ono, od 7 ovaca, eto da kajem 2,5 godine, broj prešao 80. Ovdje je dio? Imam na 3 dijela, ima tamo, prošao si kada se ne vidiš tela gdje su janjad, pa gdje su ono, pa koje se ovce ganjaju, koje se ne ganjaju, koje nisu još za ganjaju, koji će put za mjesec, 2, 3. Hoćemo ući da vidimo. I tako, može Šadi bujru. Jer ovo su specifične ovce, one traže već ovna od 3 mjeseca. Od 3 mjeseca, međutim, ona može to pustiti, ali nije to probao sam to, onda ostane ti ovca mala, ovo ono baš janje ne bude tako. Nja najbolje pusti negdje 9-10 do godinu dana. Da pustiš ima i one se janje 2 puta ugodni. Ja imam tu petorak, štorak, ono i otac. Sad već njega moram mijenjati ako Bog da idući ogananje, jer ne može. Oni već onda dođe svima otac, onaj dole što je dođe i brat, polubrat i ne može... Genetika? Genetika, krvno srodstvo ne može biti isto. Ove godine on će to ako mora da završi, sljedeće ganjanje ide drugi. On normalno se ide na prodaju, dolazi drugi ovan, kupuje se i tako da bila genetika, ne bilo krvno srodstvo, da neće biti janje ni ovca, ne ide. Pošto je ovaj jedan ovan? Iskreno imam sve fiskane račune, to nisam mogao kupiti ono novac, ja tebi, ti meni imam račune, ovaj ovan 1030 maraka. Janjice su po 1000 maraka, a ovca koja se janila od 2 do 3 puta, ona je od 800 do 900 zavisi, ili 2 puta ili 3. Dobro. Ne možeš jeftinije kupiti, ali je roba. Znači ova sad janjica vrijedi, evo dole gdje hoćeš 930.000, zavisi opet kol šta. Na primjer ova je 800, ova je 900. A ja ti mogu reći što, izlegla 5, ovo je petorak, ono je brat dole. Ona je izlegla 5 petoranja, ova je izlegla 3. I izlegla 5 što je normalno da je skuplja. Jer i ona ti vuče genetku da će ona dati 4-5 janjade u budućnosti. Da. E zato je to, znači, neko misli što identične. Zašto ova je izlegla 5, ova je izlegla 3. I genetika da će ona dati 3, ova genetika će normalno dati 5 ili 4, ne znam, opet Allah zna. Razumiješ? Koji im je broj ovdje izdvojenih? Pa imam ovdje negdje 17, 18, ima tu u 3 štale podeljeno, imam ovdje, imam van, imam tam, imam dole. Ima onaj, i ovo smo obnovili, stavili smo i pojelice da tu malo onaj, što je rekli, budi akibeti, hajde. Ovo mi sve miriše na novo, svježe drvo. Prije 5 dana je ovo završeno, da kažem, imam još tu čelne daske da udarim, helem ne ice. Da. Ovo evo vam ima koji su puštani. Na slobodi. E sad ovdje si Šadi, ima jedan dio ovdje tamo pase, možda ima ovdje 15, 20, ne znam. Odu tamo pošto je zagrađeno. Hod, Šure. Možemo mi ovo Šadi izvesti. Da to izgleda... Neka. Ništa, ne, dođe, nema već. Sve ovo okej. Hod, samo malo ne boje se oni rođak. Hod. Hod. Skrenule su 4. Menso, eto ih 4 za tebe. Mali još. Još jedna. Hod. Nije, tu je ograda. Evo, tu je ovan, baš čoban sa strujem. Jedne na jednu, druge na drugu stranu. Vidiš, to je svrha. Ovo sam pričao s odva. Vidiš, ima ovdje 5-6 komada, još koji su mlađi po mjesec, i do 2 mjeseca. Zato je odvajam da ne bi imale dodira sa ovnom. Jer mi je rano ona da se ganja, puši možda za 3 mjeseca, 2, 3, 4, vićemo. Vićemo kako bude prirast, uzrast. Ovi ovdje što su, one su već, imaš ovdje par komadi, ovdje je velike, one se počinju janjati za nekih 10-15 dana. On izgleda, osjeti njih, gledaj. Osjeti, on zna. Odmah izbaci osmije. Ma dobro, iskreno, priroda je priroda i one, njega zove on njih. Ovi je tu što ima, one su spremne za janjenje. Znači ima i njih. Pa ja, one su već onaj davno oganjane ovce i za nekih 15 dana, ako Bog da ništa vas to janje. Koliko dugo traje ova briga o Romanovski? Ovdje, ovo je specifičan, ovo ko neće da je 24.00. Nek ne nabavlja Romanovsku ovcu. A kad si počeo? Znači mi smo prije 2 godine. Mi smo sve bili, imali smo mi onaj ovaca, bile su tu pramenke, pramenke držu ja, babra, metve, ali je to oca koja se jednom janji, jednom vakciniše i spustiš na pašu. A ovo je većinom stajska oca. Ako hoćeš tu dobiti, da imaš 3, 5, 4 janjeta, ti sad da ganjaš neki 5 km, 3, 2, nema od tog ništa. Ona tu gubi. To je stajska ovca, mada iziskuje tu i para, i novaca, i žito, i silaže, i kukuruz, ječam, sve što treba, onaj, tada šti dobi tu onaj, tu priču počeo od 3 do 5. Ja sam imao petorak, od dvije ovce petorak sam imao prošle godine. Ako je puštaš daleko, ja mogu puštati tu možda 100, 200, 500 metara. To ništa, da goniš, napaš sada goniš, zove se, ko bude gledao prepoznaće borova glava, lučica, podbare, nema od tog ništa, ona će dati jedno janje do dvoje plafona. Znači, to je stajska ovca i tada da imaš, normalno moraš na vrijeme vakcinisati, na vrijeme protiv bakterija, veterinarski nadzor, mada mi znamo lopi bez stručnog lica. Ništa. Ma ja. Ništa, kad kažu. Ništa, jeste. A generalno, ovce, briga o njima, kad je to počelo? Pa kažem ti, imali smo uvijek onaj, kako sam se rodio, imali smo ovce, pa smo mi, ja sam bio neki 14 godina, nisam ovdje živio. Pa sam, hajde da kažem, onaj, prepoznaće me ovi, moj rođac, komšije, nekakvu sam egzistenciju, neku mirovinu, kolika je steku i onda se bazirao na ovo. Imam dva sina, čerku, zeta, ženu, unuke, ako Bog da dedo sam išala za nepuni mjesec 4 put. Onaj, tako da smo se mi bazirali, ja i moja djeca, na ovo. I svi smo u toj priči, neko da ne pomisli samo da sam ja, jer ovdje bez dobrog kapitala i da počneš ne može. Bez dobre potpore, jer je ipak tu skupa ovca. Skupa ovca, ona danas ako nema ječam, žito, prebijač, kukuruz 3 puta. Nema kvalitetno sijeno, nema lucerke, ja sam lucerke sio koje možeš vidjeti u nagradi detaljne. I to ti je priča, ona je propala. Znači, sve će ti ona dat, ali da radiš, znači, nič žaba, Rusi, Česi, 40 godina nju proučavao. I ne moš ti ništa na svoju ruku. Samo moraš onako kako treba i kako ona zahtjeva. I taj ću onaj... I ovo sam zaboravio reći. Ja sam od 7 komada krenuo, kupio 8. Jedna, nije niko kriv došla, nije sujena, ja da kajemo, jel ova. Od 7 komada smo nagurali, sve je bilo prodaje, klanja, ovog, onog. Za 2,5 godine preko 80. Od tih 7? Od 7. Znači za 2 godine, pa uzmi ti sad matematiku. Mada sad sam neki dan prodao 12, pa zakolje se, pa kurbani, pa sebi, pa se proda nešto i opet ima neki 55, znači bio sam brojku 80 prije, od 7 ovaca za 2 godine i par mjeseci, sada ne bi slago u 2-3 mjeseca, od 7. Jesu se kad okušao u krupnoj stoci, krave, bikovi? Jesam, imao sam prije njih 7 bikova, na isto bikova, kada su bili junci. Sam uzeo matematiku, sam sebe Šadi pojao, ja sam to doveo trgovca, jedva svoje pare izvukao. On je sam sebe pojao, ja se nisam tu vidio, ima ljudi, može, ja se nisam vidio prodao, onda se opet pauzirali, ja onaj moja djeca godinu 2, i onda smo se odlučili na čistu krvnu romanovsku ovcu. Nema ovo na pijaci, kaj je 300 marak romanovska ovca tu, bježi voda, sam možda kažeš, Jarane. Znači, samo s pedigreom? S pedigre, papiri, znači imam papire od njihovog dede, predede, uvoza, izvoza, kupovine i dopiskanog računa. Ništa to da ti kaj na pijaci, ja gledam kao je romanovska oca 356 mar, nema to ba. Ja ne bi dao janje za ti, bar je teka sve janje. To su ovce koje vrijede, sigurno nek provjere pravi. Čisto kune sa pedigreom ne možeš je naći od 850 do 1030 maraka. Zašto se ona recimo definitivno može iskoristiti najviše za meso? Za sve, znaš kako ima dva sina, blizanca imam čerku. Igrom slučaja, eto on ima dole onaj ima sa kolegom dole onaj klavoncu, pa idu janja, ne moram se ovdje zapkati, jel toliko, nije toliko. Znači mogu prodat, da imam 500, mogu imam onaj, da plasiram gdje hoću. I tu malo, svake sedmice ide dvoje, troje, petero. Evo, pretprošli vikend je bilo u njegovom etnom selu, zaklalo se 6 odmah, zadan. Znači, plasman imam, nije nikakav problem. I ovako u komši ima neko me zna, imaš prva dan po cijeni, pošto je ova pramenka. Pošto je kila ove janjetine. Pa sad ovo ti sračunaj, evo, ako hoće za klanja, imam za klanja 10 maraka. Za klanja, ako hoće ti uopšte da držiš, da ti ja sad prodam ovu, neko je zove šilježe, neko je mi zove manjica, neko od viska. Nema od 800.000, zavisi iz koliko, znači, iz koliko legla. Ili je dvoj, ili je troj, ili petorak. Jer će ti ona dati isto 4-5 janjade ako ona petorak. Proširi stada. Proširi stada, pa kajemo sada. Ubrzo, a naravno. Za 2 godine smo mi napunili, pa eto, 2, 2,5, šta li? Hoćemo malo meni se napolje. Može, slobodno. Ovo Hanuma? Jeste, ovo mi je supruga. Ovo mi je supruga. Mene, ne uči ja vas. Moj, Šadi, moj. Samo moramo na Šadi da stavimo da mi ne bi radi kamere mjevci izašli. Koliko je teško sigurnosnih aspekata čuvati Romanovski? Jel misliš... Pa od krađe, od napada, od životinja, divlja, od vuka. Ja što kad smo ovu radili, sve sam stavio stiče i krađe, budu sve pod video nadzorom. Morao si. I unutra je vani. Znači imam gore do ovoga skipa video nadzor, skroz imamo tu, imam unutru uštali. To sam morao ipak nekad se ode pa se i zaspi pa ne moš ti tako. Imam isto cuk, ali imam što ovo, što mi treba je pod video nadzorom, od balirke, traktora, ovaca, a sad ono ovdje ako hoće da hoda po njimi, neko hoda, nije problem. Ali ja sve samo vratim normalno, znaš, išam snimak, to je to. Sve je pokriveno kameram, to sam čisto da ne sumnjam ni u kog, imam. A ono meso što me još interesuje, spomenuo si mora čovjek imati početni kapital, ali mora li čovjek imati zemlju, širinu? Pa slušaj, bravo, ne bi mogli, tu mene otac bio jedinjak, nije dijelio zemlju. Dedo imao samo jednog, onaj rahmeti duši, Amidža, moj Amo, lijepi, njega isto mi je izuzetno bio drag čovjek, samo imao jednog brata i oni samo tada, a da kajem prije 80-100 godina podijelili. Onda mi babo nije dijelio, ja sam jedinjak, nisam dijelio i tako da imam trenutno na sebi 1/1 neki 100 i nešto duluma. Ali ne bi se možda ovo mogli... A da ja imam 5, 10, znaš kako, morao bi potuđujem i da me narod kune i da ti se svađa s narodom. Znaš kako je ušla, ne išla, vrati je, što si, svađa, belaji. Uglavnom ja imam svoje zemlje 1/1 koja je na meni prešla, babo mi dao, sestre mi nisu htjele uzeti, imam 4 sestre, nisu htjele, babo je nudio, ja sam nudio, nisu htjele. Da, svako dobro, ništa, kao onaj miraz. Tako da je ostalo na meni onaj 100 i nešto duluma, slagaćete. A bil mogo čovjek? Pa ne bi, ima 3, 5, 10 duluma, ne bi Šadi, to može držati 5-6 ovaca. Kaže, mogo bi držati po tuđe da me narod kune, koliko je to. A znači, kod tebe je ona, ja sam to već čuo, kaže, ovca dulum. Jest. I tako, neću ja Šadi ne pretjerivati, ja ovdje idem od prilike neki 100 mačnog stada ženski. Neću ja tu buba 300-500, da je od prilike od 90 do 100 komada ženski mačno stado i to je to. Da ja mogu pokriva sa objektima, sa štalama, sa hranom normalno, valja tu i radba, nije to. Ona kad se janji, kad se počne janjit, izađe jedno, pa drugo, pa treće, pa četvrto, to je proces 4-5 sata. Mi ja i supruga neka znamo ući u 11 uštol, izađemo ujutru 5 u 6. Oko jedne ovce? Oko jedne ovce, jer nikad ne znaš, jer ja nemam ultrazvuk, jer je u njoj jedno ili petero. Dok je cijeli proces, dok posteljicu ne izbaci, onda ste siguran. I kako njoj godi naša klima, kakve su se otporne? Ovo je naotpornija ovca, to su naotpornije ovci na zime i na sve. I što ona isto malo manje jede nego Pramenka. Ozbiljno. A da je samo moraš joj dati to što ona zahtjeva, nemamo što samo sjeno, neke slame i sad puštanje po šumi. Sve narod radi normalno da ne polaže, da jeftinije, meni je to jasno. Ali ja ne mogu postići ovo stajska ovca. Da. Ja ne mogu to poći da ja sa njih ganjam, da idem, neće mi dati troje, daće mi jedno ili jedno. Bil mogao ovo čovjek, recimo da je sam, da nema djece kao ti? Slušaj, iskreno da sam ja ovo sve sam mogu da kupim, da pokrenim, da napravimo ne bi. Ja sam to sa svojom djecom dala da svako dobro zajedno. Mi smo za 2 godine i balirku i prikolcu i traktor i ovce. Nije to moglo, Šadi. To pitan da čujem tvoj savjet za onog ako razmišlja o ovim ovcama. To ko hoće da se bavi mora imati fin kapital, mora imati finu djecu i ovdje ako jedno na stranu vozi nema od tog ništa. Normalno, sve me pitaju i sve smo mi u dogovoru ko stacu ćemo ili kupiti ili prodati ili napraviti. Tu se pita u kilu eksira i vodi se evidencija račun. Ali to sam da sam ja mogu kupit, na primjer, ti uzmi da je 10 ovaca, to je otprilike nekih 9.000. Šta dalje? Šta? Bez, hvala Allahu, marke kredita, bez ikakvih izraženja smo kupili. Evo ti rezultat. To je sve, kad ste hajili djeca pina, sam nema šanse, iskreno nema šanse. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče, drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.